automatski stroj za punjenje umaka od rajčice od 12 glava i stroj za brtvljenje limenke iz 2 glave. Primjenjivo na sve vrste umaka, pića s voćem i tako dalje. Automatski stroj za punjenje servo klipova prihvaća kapacitet punjenja servo kontrole, točnu točnost i prikladno podešavanje. Idealna je oprema za punjenje prehrambene, dnevne kemijske, farmaceutske, pesticidne i druge industrije. Stroj za brtvljenje s dvostrukom glavom može raditi s 2 brtvene glave istovremeno, a brzina brtvljenja je učinkovitija. Tijelo limenke se ne okreće tijekom postupka brtvljenja, posebno pogodno za lomljive i tekuće proizvode.